gostima. Naš treći podcast Majstor snimamo na Zagrebačkom velesajmu. Naime, došli smo na 8. Zagrebački obrtnički sajam, sajam zanimanja. Ovogodišnji slogan je upoznaj struku i živi od svojih ruku. Predlažem da uđemo s posjetiteljima i vidimo što se događa. Iz koje ste škole došli, koja zanimanja predstavljate? Dobro da želim. Došli smo iz srednje škole Jastrebarsko, predstavljamo zanimanja strojarsko-obrtničke struke, automehaničara i instalatera grijanja klimatizacije. Ovdje je moj učenik koji je automehaničar, tu su učenici, instalateri i još jedan automehaničar. Da li je automehaničar težak posao? Pa, u većini slučajeva zapravo je, se kroz mnogo tih popravaka nalazimo sa različitim izazovima, tipa kad ne možemo nekakav šaraf očarafiti, pa onda samim time tražimo načine sa kojima bi mogli te šarafe očarafiti i zapravo riješiti nekakve kvarove na određenim vozilima. Je li to unosan posao? Može li se živjeti od toga? Naravno, svakako da je unosan posao i može se živjeti od toga, zato što danas pravih mehaničara je sve manje i manje, a vozila je na cestama zapravo sve više i više i puno posla jednostavno ima. Na Zagrebačkom obrtničkom sajmu učenici imaju prilike upoznati se sa načinom učenja i rada u obrtničkim zanimanjima, sudjelovati u radionicama, porazgovarati sa srednjoškolcima strukovnih škola, dobiti odgovore na pitanja koje ih zanimaju, ali i saznati što ih očekuje ako pišu jedno strukovnih škola. Ovaj sajam je organiziran s ciljem popularizacije strukovnih i obrtničkih zanimanja učenicima završnih razreda osmogodišnjih škola. Organizator je Obrtnička komora Zagreb, a partneri su Zagrebačka županija i Grad Zagreb. Grad Zagreb, kao osnivač 35 strukovnih škola, koje pohađa gotovo 20.000 učenika, odnosno 55% svih srednjoškolaca, prepoznaje važnost ulaganja u strukovno obrazovanje i razvoj obrtničkih zanimanja te ulaganja u mlade, koji će u budućnosti biti nositelji razvoja našeg obrtništva i gospodarstva, rekao je gradonačelnik Tomislav Tomašević prilikom svečanog otvaranja. Ono što treba reći jest da u gradu Zagrebu se povećava broj obrta, povećava se broj učenika u strukovnim školama, povećava se interes da mladi kreću, ajmo to tako reći, u obrtnike. I ono što je isto tako činjenica, da nam treba se više i više obrtnika, a posebice imajući na umu, ako hoćemo govoriti o zidarima i drugim obrtnicima koji su potrebni za, u zanimanjima za obnovu grada Zagreba nakon potresa. Tako da grad Zagreb je pomogao i financijski u održanju ovakve manifestacije sa 500.000 kuna. Povećavamo isto tako broj stipendija za deficitarna obrtnička zanimanja. Ove godine bit će dvostruko više nego što ih je bilo prije i na sve moguće načine pokušavamo animirati mlade da se odluče upravo za strukovne škole i za obrtnička zanimanja. U ime ministra Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja izjavu za medije dao je Robert Blažinović. U svakom slučaju Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja podržava ovakve manifestacije koje ovdje ćemo svi se složiti da je ovo već tradicionalni 8. sajam i da u tom kontekstu, osim što on ima informativnu ulogu, ima i onu edukacijsku jer potiče nove generacije za odabir onih zanimanja koje su na tržištu rada itekako falili i nedostaju. U tom kontekstu Ministarstvo gospodarstva je naravno prepoznalo ta otvorena pitanja i u razdoblju od 2016. do 2020. već kroz obrtnička, kroz naukovanja, kroz stipendije davala negdje oko 43 milijuna eura, a za sljedeće programsko razdoblje do 2027. smo osigurali za istu tu svrhu 50 milijuna eura koje ćemo svake godine isplaćivati putem javnih natječaja. Za izjavu smo zamolili i predsjednika Hrvatske obrtničke komore. Kakav je vaš dojam o današnjem okupljanju na ovom velesajmu? Hrvatska obrtnička komora dugi niz godina skrbi o obrazovanju za strukovna zanimanja, za obrtnička zanimanja i svi smo jako svjesni u Hrvatskoj potrebe na tržištu rada upravo obrtnika, majstora koji završavaju strukovne škole. Na tom tragu ovakve upravo manifestacije dodatno motiviraju učenike osnovnih škola da upišu neke od obrtničkih zanimanja i da svoju budućnost potraže nekih od
u strukovnim školama u cijeloj Republici Hrvatskoj. Što se poduzima da se poboljša položaj obrtnika? Pa, zadaća obrtničke komore je snažno zastupanje interesa obrtnika u Hrvatskoj. Moram vam naglasiti da u ovom trenutku u Hrvatskoj imamo preko 104 tisuće obrtnika i zapošljavamo u Republici Hrvatskoj preko 250 tisuća radnika. Obrtništvo u Hrvatskoj je jedna od vrlo važnih grana gospodarstva, jedan od stupova gospodarstva u Republici Hrvatskoj i zadaća je Hrvatske obrtničke komore upravo raditi promociju obrtničkih zanimanja i razvijati obrtništvo na području cijele Republike Hrvatske. Ono što je pokazatelj da je evidentno da što se tiče deficitarnih obrtničkih zanimanja, broj djece, mladih ljudi koji se upisuju deficitarna obrtnička zanimanja još uvijek je nedovoljan s obzirom na potrebe tržišta rada. Svjesni smo danas velike potrebe za majstorima, da li to bili limari, da li bili to krovopokrivači, automehaničari, elektrotehničari, vodoinstalateri. Na takve majstore danas građani Republike Hrvatske čekaju duže nego neke operacije u hrvatskim bolnicama. Stoga moramo dati puni suport strukovnim školama, dati podršku mladim ljudima koji se odluče upisati u strukovne škole, jer s tim načinom i završetkom te škole automatski se osiguraju egzistenciju, nije problem naći zaposlenje u Hrvatskoj, ali naravno korak od dva, otvoriti svoj obrt, biti svoj gazda i stvarati naravno egzistenciju za sebe, svoju obitelj i u budućnosti za svoje djelatnike. Što je najkritičnije u ovom trenutku? Pa u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj u svim granama gospodarstva nedostaje kvalificirane radne snage. Poglavito će se to sada osjetiti kada nam je na pragu turistička sezona i potrebe za tržišta rada u Hrvatskoj za turističku sezonu su goleme. Također u sektoru graditeljstva, ali u svim granama gospodarstva radnika nedostaje, pogotovo kvalificirane radne snage. I za hrvatske obrtnike svakako da dugoročnom periodu nije opcija zapošljavanje stranih radnika i uvoz radne snage. Znači, punu potporu strukovnim školama, pomoć stipendijama kako učenicima, tako i mentorima koji rade praktično naukovanje, da što više mladih ljudi se obrazuju za obrtnička zanimanja i time zadovoljimo potrebe tržišta rada u Hrvatskoj. A također i obrtnička zanimanja nude veliki poticaj za takav rad? Pa, apsolutno. Prije svega u samom školovanju Ministarstvo gospodarstva osigurava stipendije za obrtnička zanimanja, naknade mentorima za njihov uložen trud i potrošen materijal, ali svakako korak od dva po završetku obrtničke strukovne škole, taj mladi čovjek može odlučiti da li želi nastaviti školovanje ili želi naravno okušati se u svijetu rada i naravno u svijetu poduzetništva biti sam svoj nositelj obrta, nekog tvrtke ili poduzeća. Koliko je danas stranih radnika u našoj Republici? Pa trenutno u prošle godine u samoj Republici Hrvatskoj je bilo zaposleno preko 125 tisuća stranih radnika. Ove godine procjene govore da će to biti preko 200 tisuća i to je egzaktan podatak koliko stvari radnika nedostaje na tržištu u Hrvatskoj. Ovakva prilika, ovakav sajam obrtničkih zanimanja je svakako jedan dobar korak kako mladim ljudima približiti svijet obrtništva i strukovnih škola i što one nude i koliko su stvari to zanimanja lijepa da netko odaberi da se danas to budemo poziv, životni poziv da o tome stvarno osigura sebi egzistenciju. Okay. Hvala vam na vašem razgovoru. Hvala i vama. Ovo je bilo za naš kanal TV Majstori. Bilo mi je drago s vama razgovarati i vidimo se do idućeg puta. Hvala vama na poziv, bilo mi je čast sudjelovati u vašoj televiziji. Jeste vidjeli nešto danas zanimljivo? Pa cijeli sajam velesajam je zanimljivo i sve je zanimljivo, da. A šta te općenito zanima, koja struka? Pa zanima me CNC operater, to mi je za sad najbolje. Te li vidjeli šta zanimljivo danas? Pa jesmo, da. Zbog čega ste došli, šta vam je tu najzanimljivije? Ono sa strujom kad nas trese. A šta biste vi upisali? Kuhara. Tehničar. Jeste li našli šta zanimljivo? Jesmo. A šta, na primjer, šta vas zanima? Prehrambeno-tehnološka. Dobro, hvala. Te naše šta zanimljivo? Pa, web designer, da. To onako. To bi upisala, ili? Da, genetika. Pa jel bi imala ocjene za to? Pa da bi. Super, želim ti onda puno sreće u tome. Hvala. Za naš podcast, u ime organizatora sajma, izjavu je dao predsjednik Obrtničke komore Zagreb Antun Trojnar. Dobar dan, evo ovo je prvi dan 8. godine obrtničkog sajma u Zagrebu. Da li bi mi mogli reći vaše dojmove? Pa dojmovi su više nego odlični. Znači nakon 8 godina i odnosno nakon 3 godine što je bila pauza Zagrebačkog obrtničkog sajma zanimanje, vidjeti ovoliko učenika
osmih razreda i sedmih iz osnovnih škola, odnosno vas iz srednjih strukovnih škola, znači 22 srednje strukovne škole, sudjeluju u organizaciji sajma. Ima 800 ljudi u organizaciji, znači vi kao učenici, profesori, mentori, ali i sami obrtnici. Čovjek je više nego sretan i mogu samo reći da mi je srce puno i da sam sretan da vidim jednu sinergiju između osnovne škole i srednje škole. Naravno gdje su tu obrtnici jedno kao nekakav šlagvort na kraju i naravno da svi vi koji ćete završiti obrtnička zanimanja, da ćete se naći svoje mjesto kod obrtnika ili poslije otvoriti svoje obrtničke radnje i da ćemo svi biti isti partneri u jednoj doglednoj budućnosti. U redu, a da li bi mi mogli reći koliko ima zanimanja i učenika? Znači, na ovom sajmu prikazujemo 80 razno raznih zanimanja, od graditeljskih, beauty zanimanja, krojača, krznara, poljoprivrednih zanimanja, taksi, građevinsku mehanizaciju, svega. Znači, ostalo treba dosta malo i vidjeti. Očekujemo dolazak organiziranim prijevozom više od 4000 djece, dok škole iz Novog Zagreba, znači koje su obližne tu oko Zagrebačkog velesajma, doći će sami, znači vjerujemo da će biti sve skupa više od 5000 učenika osnovnih škola iz grada Zagreba i Zagrebačke županije, ali trebam naglasiti i da će sudjelovati i učenici iz okolnih županija, gdje u dogovoru sa njihovim udruženjima obrtnika organiziraju dolazak na naš velesajam. Znači, obrtnici su u našem društvu, znači temelj našeg društva, temelj gospodarstva, jer moramo znati da su prve obrtničke asocijacije od 14. stoljeća, pa evo sada do 21. stoljeća, namijenjeni i organizirane za rad obrtništva. Znači, mi kao cijeli komorski sustav zastupamo obrtnike pred interesima, znači od državnog nivoa, lokalnog, gradskog, odnosno županijskog nivoa. Znači, brinemo se da obrtnicima pokušamo olakšati njihov rad. A sama, znači, u sav ovaj dio, reći ćemo, zakonodavni dio za koji se komora, odnosno lokalna udruženja brinu, tu su i neki zajednički projekti, od toga recimo promocije, jedan dio ove promocije, Zagrebački obrtnički sajam, Obrtnička komora Zagreb ima jedan projekt Kupujmo obrtničko, znači gdje predstavljamo obrtnike raznih zanimanja da idu svi građani kupovati u obrtničke radionice, jer moramo znati da neko ko kupi proizvod kod obrtnika ili koristi usluge od obrtnika, to je novac koji ostaje u Hrvatskoj, znači to su vlasnici, znači vlasnici su državljani Lijepe naše, a nisu neki strani trgovački ili ostali lanci. A isto tako imamo i projekt Artifex, to je projekt zajedničke nabave, gdje zajedno organiziramo nabavu proizvoda, usluga, odnosno repromaterijala, znači gdje možemo svi obrtnici jednostavnije kupiti od goriva, električne energije, plina, pa do određenih usluga, znači kako bi mogli biti konkurentni na tržištu rada. I da li mi možete za kraj reći poruku svim osmašima za upis u obrtničke škole? Znači, za sve osmaše poruka, ako žele raditi i ako žele živjeti od svog rada, ako žele biti ponosni, neka upišu obrtnička strukovna zanimanja, jer kad završe škole, moći će odmah nastaviti raditi. Ali naravno, to može biti jedan dodatni motiv, da nakon srednje škole mogu položiti maturu, ići na više škole, ali njima ostaje znanje, ostaju njihove ruke i srednja škola za cijeli život. U redu, evo, to bi bilo to. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Da li mi možeš reći zašto si odabrala ovo zanimanje? Zato što sam to htjela od malena. I to je nešto što me usrećuje, što volim, gdje se veselim dok to radim. I upisala sam to. Da li se od toga može živjeti? Može, samo je bitno da imaš volju, želju i da to što radiš, da radiš sa voljom. I onda, ono, što više voliš, to više imaš i posla. Dobar dan, šta to danas radite, kako vam je na sajmu? Pa evo, trenutno lakiramo kacigu, točnije probavamo raditi sa trakom za uređivanje, za ukras. Ne znam kako da opišem to sad točno. Pa vidim da zanima i cure, to zato što radite kacigu ili općenito zato što lakirate i ostale dijelove? Pa mislim da je općenito što lakiramo boje i to različito, što radimo u šarenim bojama. Evo, kao na primjer. Šta vas najčešće pitaju u tom poslu? Pa, da li je teško išta raditi ovdje, ima li nekih problema oko kemikalija,
živjeti od autolakirarskog posla? Može se i to je jako dobro živjeti. Užasno lagano. Naravno, zanimalo nas je i što naš ravnatelj Anto Vidović ima reći o ovogodišnjem obrtničkom sajmu. Ravnatelju, ovo je danas 8. sajam. Da li smo mi svih 8 godina bili na sajmu? Da, naravno da smo mi svi 8 godina na sajmu od kako je uveden. Na taj način mi promoviramo sva naša zanimanja. Ove godine smo na poseban način naglasak stavili, kao što vidimo ovdje iza, znači na keramičare, zidare, fasadere, a i naši autolakireri na jednoj haubi prikazuju ono što će autolakirer danas, sutra lijepo na haubi, na nekom dijelu kacige motorističke to izvest. Tako da je ovo idealno mjesto da osnovnoškolci, to jest učenici koji će sada za 2 mjeseca se upisivati u srednju školu, da vide ono što svaka škola nudi. Vidimo ovdje danas puno škola koje reklamiraju svoja zanimanja, a i Zagrebačka obrtnička komora koja je organizator ovog, sigurno da i njima je to interes. Zašto? Svi danas traže dobrog majstora. Ne samo dobrog majstora, najboljeg majstora. Mi kad tražimo, ne znam, keramičara, zidara, ne kažemo mi daj mi nekog bezveznog, već kažemo daj nam najboljeg majstora. Tako da danas ovdje možemo vidjeti ne samo naše zidare, keramičare, soboslikare, pismoslikare, dimnjačare i sve ostale. Znači možemo vidjeti razno raznih zanimanja. Evo ja sam pismoslikarica, jedna od posebnih u našoj školi. Pa ako bi mi mogli reći kako vi privlačite djevojke u našu školu? Pa budući da smo mi, onako gledajući, muška škola i nama je drago kad dođu ovako ljepotice nama u školu, pismoslikarice, soboslikarice, staklarke, a ove godine imamo i autolakirerku, to jest imali smo i već mi imamo još jednu autolakirerku, ali nekako ove godine što smo upisali jednu autolakirericu, ona je nekako posebna. Mislim da će ona ostati u tom zanimanju, ko što da. Će šiti valjda ostati u svom pismoslikarstvu. Šta nudi ova škola za djevojke? Pa najviše djevojaka upišemo kod pismoslikara i staklara. Šta nudi? Nudimo mi svima, znači moramo mi maknuti jednu predrasudu da je samo dobar fasader dečko, da je dobar soboslikar dečko. Znači zašto ne bi cura bila dobar soboslikar? Neće baš biti možda zidar, ali soboslikar, fasader, znači to su umjetnička zanimanja gdje možda ženska, djevojačka ruka još bolje to zna ušminkat, dotjerat, tako da na taj način, a soboslikari i pismoslikari to znamo, to treba preciznost da. I sigurno ste vi cure bolje tu nego mi dečki. Naša škola traje 3 godine, koliko se učenici nakon škole uspiju zaposliti? Evo, dakle, naši svi učenici koji žele raditi odmah, znači čim završi školu, čim položi završni rad, čim dobiju diplomu u ruke, oni sutra već sklapaju ugovore o radu, znači ulaze u svijet rada, znači odmah, tko želi. Ima oni koji, sad ću reći, malo filozofiraju, pa bo malo ne radio, pa malo bi radio, ali tko želi, znači odmah. I to ne samo u jednoj firmi, dakle, za naše prave učenike koji žele raditi je i jednostavno pomama, znači žele što više i poslodavci uzeti sebi, nude normalno, nude i bolju plaću, bolju satnicu. I sad je na vama, na našim učenicima da izaberu gdje će oni će raditi. Da li će ostati kod poslodavca gdje su išli na praktičnu nastavu ili će otići kod nekog drugog, možda bolja plaća. Ovo je danas samo izložba radova. Gdje će naši učenici se moći natjecati? Evo ovo Zagrebačka obrtnička, odnosno obrtnička komora Zagreb organizira reklamu zanimanja. A od 10. do 12. svibnja, znači za 2 tjedna će biti isto na Vele sajmu World Skills, dakle državno natjecanje u 43 discipline, ne samo naše, mi imamo u školi 15 disciplina, odnosno zanimanja. Idemo na državno natjecanje na World Skills 3 discipline, a bit će 43, dakle svi oni učenici iz cijele Hrvatske koji su najbolji u svojim županijama, u svojim školama, u svojim dijelom, znači u svojim zanimanjima, dolaze na Vele sajam gdje će biti natjecateljski dio.
i tu bude jako, jako dobro. Prema tome, to je jedan dio natjecateljski. A imamo još jednu odmah 12. svibnja reklamu škola na Zrinjevcu. Zagreb to zove Dojdi osmaš, Zagreb te zove. Da dođu učenici isto 7. i 8. razreda, odnosno 8. razreda većinom, obić isto vidjeti nešto slično ovom, ali tada, znači ovdje je danas na zagrebačkom 8. obrtničkom sajmu se reklamiraju samo obrtničke škole, a na Dojdi osmaš se reklamiraju sve škole, i gimnazije, i učenički domovi, i medicinske škole, dok je danas ovdje malo drugačije. Da, u redu. Grad Zagreb je već jako dugo naš prijatelj. Što možete reći po pitanju stipendija? Pa, evo, dugi niz godina Grad Zagreb raspisuje stipendije za deficitarna zanimanja, a naša sva zanimanja su deficitarna. Dakle, veliki nedostatak majstora. Svake godine iz naše škole između 20 i 30 učenika dobije tu stipendiju. I to normalno da je za svaku obitelj, za svakog učenika dobra nagrada. Da. Dakle, kroz 3 godine školovanja negdje oko 5000 eura, blizu 5000 eura se dobije kroz stipendije. Pa to baš i nije mala svota, tako da, znači, završi školu, čeka te posao i još ti plaćaju kroz stipendiju da ti ideš u školu. Pa ima li šta bolje? Nema. I evo, za kraj, ravnatelju, što bi vi preporučili osmašima koji još ne znaju što bi upisali? Dakle, dragi osmaši koji ne znate kamo bi, a volite raditi rukama, stvarati, praviti, graditi, upišite našu školu. Posao vas čeka odmah. Škola nije teška. Na početku sam rekao, ako želite raditi svojim rukama, onda ste došli u pravu školu, obrtničko-industrijsku graditeljsku, u Novom Zagrebu. Hvala vam. Volim. Sve je jasno, dođite u jednu od strukovnih škola i osigurajte svoju budućnost. Lijep pozdrav svima i hvala vam što ste gledali još jedan podcast Majstori.